Pozdrav svima, ja sam Suzana i danas ću vas provesti kroz dio mog vrta, a onda ćemo se naravno sresti i u kuhinji. Pripremit ću 2 jela, potaž i uljevak, a u oba jela glavnu riječ ima rukola ili rikula. Rukolu, koja je papreno-gorkastog okusa, najčešće konzumiramo svježu, međutim, smatra se kako se vitamini i minerali bolje apsorbiraju kada je kratko kuhana. U svježem obliku odličan je dodatak pici i sendvičima, a kuhana u rižotima, u gaspaču, u kremastom pestu, kako ju ja najradije i koristim. Kao i većina zelenog listnatog povrća, obiluje antioksidantima, čisti jetru, ubrzava metabolizam, pa se preporuča svima koji su na dijeti i idealna je za proljetni detoks. Njena osobina izbacivanja teških metala iz organizma čini ju učinkovitom skoro kao i korijander, pa je vrlo pogodna za kelatnu terapiju. Vjerujem kako ovih par riječi posve dovoljno da ju svakodnevno uvrstite u svoj jelovnik, možda čak počnete i saditi. Možete ju sijati u više navrata, od veljače do rujna, čak i u lončanicama, tako da nema izgovora, a brati se može već za 40 do 60 dana. Uživajte proljeće i njegove darove, budite nježni i brižni prema svom tijelu na sve moguće načine, a jedan od njih je i da mu s veseljem pripremate zdravu hranu. Recepti su uvijek u opisu videa. Hvala na pažnji, u zdravlju i u slast!